Ovdje imam 3 mlade kruške koje su u biti još oblikuju, cijepljene su na semenjak pa su dosta bujne, ali su već krenule sa rodom, krenule su sa cvatnjom i sad ću vam pokazati kako da se to oreže, kako da se oblikuje krošnja i kako da se bar donekle kontrolira njihov rast i njihova bujnost. Na ovu krušku su cijepljene još neke sorte, znači ovo je inače kruška dunjerica, jako krupnog ploda. Ovdje je cijepljen još naši Nigisejki i ovo još jedan naši kojem sam zaboravio ime iskreno, ali nije od našija koji se inače nađu u vrtnim centrima. Evo, znači ovdje se isto uklanjaju sa sve te vodopije, sve uspravne jake grane, poput recimo ove i svih, mislim ima ih baš jako puno. Vidjet ćete kako ću rezati, kako se lijepo krošnja prazni. Evo, znači sve je ovako uspravno, to sve ide van. Tu nema baš sad nešto neki bolesni i suhih grana, pošto su jako mlada stabla. Znači stablo je od cijepljenja nekih 7 godina. Sve što je ovako uspravno, to sve ide van. Evo tu, to. U biti to je sad glavna stvar koja se tu radi. I malo onda treba prikratiti i ove bočne grane i vrh ću isto prikratiti. U biti mi je cilj napraviti ko neku popravljenu piramidu. Znači piramida gdje ne ostavljate jedan vrh, to jest ne ostavljate ga da raste prirodno, nego se svake godine prikraćujete na neku sporednu granu. Recimo ovak možda lakše. Ova tu grana ostaje, a ovdje se sve skupa reže i onda se isto tako ova grana ukloni da nije konkurencija na ovom vrhu. Uklanjam ovu uspravnu granu, ova će ostati. Ovdje već ima i cvjetnih pupova, u biti ne, nisu još cvjetni. Ovi šiljasti pupovi će narasti u onake grmiće lišća, pa će onda sljedeće godine tu biti cvjetni pupovi, ali ovo će svakako usporiti rast kruške. Evo, uspravna ide van, isto i ova uspravna, makar je slabe bujnosti, ali pošto sad uklonio ono jaču, ovo bi postala jača ove godine. Ovdje gore uklanjam ovu uspravnu i ovu do nje. Ova raste isto prema unutrašnjosti krošnje, pa mora van. Evo tako, znači treba to sve počistiti, sve što raste prema gore, prema unutra, to ne može ostati. Ovo ću ukloniti cijelo, zbog toga što raste u sredinu između redova, pa će onda zasjenjivati i drugi red i bit će problem za prolaz. Ove ovdje su prenisko, pa ih ne želim tu. Sve ovakve male grane koje nisu na dobrom mjestu, to se isto sve uklanja. Ova isto za sad nema cvjetnih pupova. I odrezat ću ju kod ove grane koja ide više onak bočno. Recimo sad ako usporedimo ove dvije, da ova ostane, ova bi sam narasla dosta jako ove godine i ne bi formirala cvjetne pupove, dok će ova recimo vjerojatno formirati ili cvjetne pupove ili ove šiljaste pupove koje onda naredne godine formiraju cvjetne pupove. Evo, ovo ide van, to van, ova ovdje. Isto tako se uvijek uklanjaju koji kod ostalih vrsta sve ove grane koje rastu prema donjoj strani i koje bi bile u sjeni i sam bez veze troše energiju. Što može van. I sad isto s ove strane ista stvar. Evo recimo da imate ovak dva vrha, to isto nikad ne smije ostati jer se jednostavno zagusti. Sad bilo na ovoj grani ili na vrhu, onda se to jednostavno jako zagusti i onda zbog toga ovdje na donjem dijelu neće tjerati nove grane. Ovdje sad recimo ću odabrati ovu granu, to jest ova će ostati, a ova prazna ide van. Ovo se oklanja. Sad opet svi ti uspravni. Ovo ću prikratiti do ove grane koja ide prema van. U dobrom položaju krošnje. Ova može cijela van, jer je dosta jaka i uspravna i onda bi zasjenila cijeli središnji dio krošnje, a sad ako ju uklonimo, ovdje će biti svjetlo i tu će se lijepo napraviti jedan kat grana. Ovo ide van. Ovako. Tu opet sve te uspravne se uklanjaju. Vrh ću prekratiti ovdje da ne zasjenjuje. Ovdje također mogu ukloniti ovu granu.
Sad ne postavite kod ove. Ovo će u biti ići cijela van. Samo ću još ove godine ostaviti, pošto su cvjetni pupovi tamo na vrhu, pa neke još rodi i onda se ovdje odreže i ovo preuzima ulogu vodilje. Ide ovo prema unutra, to se isto miče. I sad za ono gore, tu ću trebati ljestve, ali znači ukloniti ću ovo ovdje, da ova mlada ostane. Ovo mogu već i sad. Ovako tu isto što se križa, to se ide van. Ovo je još uspravno. Ovo ovdje. I sad onda vrh se prikraćuje do ove sljedeće mlade grane koje će preuzeti ulogu vrha. To je to. Ovo stavljamo na shvate. To bi otprilike bilo sve od te rezidbe. Znači sad će ono još potjerati tu nove grane, onda se formira, ovo će biti sad prvi kat grana, onda tu drugi i možda tu treći ili će čak ovdje gore ostati kao onak rijeđi vrh koji će roditi i to je to. I probat ću držati na toj visini. Ovo je isto uspravno i to bi bilo to. Ovo je previše uspravno, nije po dobrim putom na stablu. Sve što da ovak dolje. I velike grane i ove manje, to se sve mora maknuti. To bi otprilike sad bilo to kod ove kruške. Dok imate tako mlada stabla, pogotovo dok se cijeplje na semenjak, nije baš pametno previše intenzivno rezati, jer kako vi jače rezate, tako će ona jače potjerati sljedeće godine. A vi u biti ne želite da ona vegetativno sad nešto jako raste, nego da čim prije počne roditi. Jer onda kako ona rodi, tako će manje rasti, jer će plodovi će oduzimati jednostavno energiju u tom stablu. I moći ćete lakše kontrolirati veličinu stabla i više će roditi i plod će biti bolji. Evo, to je bilo to u ovom kratkom videu. Ako vam se sviđa, stavite like i ne zaboravite se pretplatiti na kanal i komentirajte ako imate neka pitanja.